Ti gledaš Studomat TV by Halo, tvoj vodič kroz studentski život. Obnova godine je nešto što većina studenata želi izbjeći, ali ponekad se dogodi i najboljima od nas. Ako se nađete u situaciji da morate obnoviti godinu, ne očajavajte. Postoji niz savjeta i strategija koje možete primijeniti kako biste se nosili sa situacijom. Prvi korak u suočavanju sa obnovom godine je prihvatanje situacije. Nemojte sebi dozvoliti da se zaglavite u krivnji i samosažaljenju. Umjesto toga, prihvatite situaciju i odlučite se fokusirati na rješenje problema. Sljedeći korak je identificirati razloge zbog kojih ste se našli u situaciji da morate obnoviti godinu. Identificiranje problema može vam pomoći da izbjegnete iste greške u budućnosti. Sada kada ste identificirali probleme, vrijeme je da razvijete plan za rješavanje problema. Možda će biti potrebno da se više fokusirate na učenje ili razvijete strategije za bolje organiziranje vremena. Četvrti korak je da naučite iz prethodnih grešaka kako biste izbjegli iste u budućnosti. I na kraju, ali najvažnije od svega je da ostanete motivisani. Obnova godine može biti teška, ali nemojte dopustiti da vas to obeshrabri. Fokusirajte se na ciljeve koje želite postići i nastavite raditi prema njima. Koje su najbolje tehnike učenja? Kako napraviti dobru skriptu? Gledaj studomat.tv, čitaj studomat.ba i pronađi korisne studentske savjete. Ti gledaš Studomat TV by Halo, tvoj vodič kroz studentski život.